Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo ovako opušteno pričati o tome kako zapravo su tvoje misli, tvoj glavni pokretač i tvoj glavni predmet s kojim dolaziš do cilja. E pa zašto je to tako? Pa jednostavno, zato što je pravilno ono što privučeš, to će se i dogoditi. To su mi dosta ljudi objašnjavali i u zadnje vrijeme se sve više i više uvjeravam u tu da je ta konstatacija točna. Znači, ako vjeruješ u pozitivan ishod, taj pozitivan ishod će se i dogoditi, samo što trebate biti strpljivi. Možda neće odmah, ali će se dogoditi nakon nekog vremena. Sigurno. Ako vjeruješ negativno, onda će se taj pozitivan ishod odgoditi. Znači, puno će više trebati da dođete do njega nego što bi to bilo da razmišljate odmah pozitivno. Dakle, ako razmišljate negativno, nije nužno da ćete privući samo negativno, nego ćete samo odgoditi rješenje problema u slučaju da odgoditi rješenje problema, pardon, u slučaju da razmišljate negativno, znači vjerojatno će doći do pozitivnog rješenja, jer tako treba uvijek razmišljati, samo što kad razmišljate malo negativnije, onda će se to rješenje puno kasnije ostvariti. Zato je koliko god je nekad teško, treba razmišljati pozitivno i misliti da će se to tako odviti. I koliko god nekad to zvuči nestvarno, to je zbilja tako. Znači, kako privučete, tako će se i dogoditi. I to jednostavno s time, kad god vam je teško i kad prolazite kroz neke teške situacije unutar sebe, u vezi sebe, osobno, u vezi dragih ljudi, ne znam, unutar obitelji, što se tiče zdravlja, uvijek treba tako razmišljati, znači, zato što na 1500 načina se znalo mi se pokazati da ono što privučem, to će mi se i dogoditi. Znači, iz primjer, znači, recimo, ne znam, ispit na fakultetu, uvijek se, ono, kad razmišljam negativno, ili mi se dogodi pad, ili loša ocjena, ako i prođem. A ako razmišljam pozitivno i ako pokušam biti opušten prije ispita, siguran sam da ću puno lakše dobiti bolju ocjenu ili u slučaju da se i desi pad, puno ću ga lakše prihvatiti i puno ću lakše zapravo shvatiti gdje mi je greška, nego da idem s negativnošću na ispit. Prvo, neću dobro proći sigurno, drugo, neću zapamtiti svoje greške, tako da mi neće pomoći niti taj pad. Treće, grišću se kasnije što sam razmišljao negativno, neću misliti da zbog te negativnosti sam najviše ih pao. Ne mora to, to je većinom tako i pokušajte razmišljati pozitivno. I ja imam trenutke kroz koje upravo sad prolazim, pa pokušavam razmišljati pozitivno. Ali ne uspijem uvijek. Znam da je jako teško i naporno. I svakako, ali svakako je potrebno razmišljati što više pozitivno, jer što više pozitivnih misli, brže ćemo doći ka rješenju, što se i ja nadam iskreno. Jer svaki put kad razmišljam
pozitivno o problemu koji trenutno imam, nakon tog dana imam osjećaj da sam neke stvari uspio unutar sam sa sobom riješiti. A kad se probudim s negativnošću, onda mi se uz taj problem otvori još 1500 problema u glavi povezanim s tim problemom. Dakle, stvorite sebi paranoju o nekim stvarima koje su nemoguće da će se dogoditi, a zbog te paranoje vam se čini da je to vrlo moguće i nastane panika. Zato znam da nekad nije lako, ali je potrebno uvijek pozitivno razmišljati koliko god se situacija činila neizbježna i nerješiva. I pokušajte razmišljati pozitivno. Pa evo, iako ja imam dosta negativnih razmišljanja nekad, ali sam sigurno izvuka pouku u nekim trenucima da je ta pozitiva zapravo jako bitna i da će nam pomoći u rješavanju problema s kojima se trenutno borimo. Ne mora biti uvijek kako razmišljaš negativno da će se dogoditi negativno, ali će se puno teže odbiti pozitivno rješenje ako razmišljate negativno. Ako se slažete s ovom konstatacijom, svakako stisnite like, podijelite ovaj video i prijavite se na moj kanal. I jedna mala digresija, napomena uz video, ako se pitate zašto uvijek snimam na istom mjestu, dakle, većina iz svog kreveta, zato što mi je tako najlakše, znači, snimati predvečer video kada svi odu spavati, kad ja imam neki svoj mir, kad mogu smisliti nešto pametnije i kad mogu biti, ono, bez straha da će mi neko upast, da će me prekinuti, da ću morat ponavljati video i tako to. I nekako mi je najlakše ući u krevet, pokriti se i snimati ovako za vas neka videa koja će vam pomoći i vama i svim, to je svima koji gledaju, a na posljedku i meni, jer ih mogu upaliti kako god hoću dok su na YouTubeu. I poslušati sebe i pokušati se time uvoditi što trenutno govorim u video. Znam da je to nije uvijek moguće, ali bar ću znati ono da pokušam da poslušam milion puta tu rečenicu pa pokušam na neki način razmišljati da će sve biti okej, okay, što vjerujem da hoće. Zato je bitno, kažem, razmišljati pozitivno i biti pozitivan. Ako se vi slažete, svakako mi to dolje napišite u komentaru. Ako imate kakve komentare, kakve kritike, slobodno ostavite u komentaru ili javite mi se u direktu na Instagramu. Imam, pa bilo bi mi drago da mi date i prijedlog za videa, za dalje. I to je to. Nadam se da je to sve što sam treba reći u ovom videu, da nisam nešto zaboravio. Ukoliko je sam reći u sljedećem. A vi mi uživajte i vidimo se u sljedećem videu. Pa pa!